upravo zbog toga, ali i uvažavajući činjenicu da punim stadišta treba doći, da to punjenje stadišta traje preko 3 mjeseca, u 20. nešto 3-4 mjeseca, poslan je dopis svim zakupcima na način da se odrede da li će ostati u skladištu i zapravo puniti ga u narednim mjesecima i će prepustiti skladište Republici Hrvatskoj. To je nešto temeljem čega ćemo zapravo formirati onda i dalje lica. Kako je sjednica Vlade? Tome su dobri. Tome su dobri. 5,5 godina, godina raznih iskustava sa teškim i manje teškim trenucima. U konačnici ja sam zadovoljan. Vaš nasljednik? Ja, gospodinu Filipoviću, mogu reći sve najbolje. Dakle, s obzirom na tu činjenicu, vjerujem da će entuzijazam, energija i ljudi koji će uložiti svoj posao u narednim danima, odnosno mjesecima, učiniti da da svoj doprinos Vladi, prije svega, funkcioniranje gospodarstva. Riječ je o, kao što znate, po najvećem resoru u Republici Hrvatskoj. Kad počinjete raditi u HNB-u? Potom, potom. Što se tiče mog daljnjeg puta, prestanak rada u Vladi nosi sa sobom naravno promjenu i okolnosti. Ekonomski fakultet u Zagrebu ima Vlaza. Ja vam žalim. S obzirom na kraj mandata. Pa gledajte, poti osjećaj u ovakvim situacijama su podijeljeni. Dakle, ja u Vladi ostavljam ekipu, društvo s kojima sam posljednjih godina, s nekim od njih i 5,5 godina dijelio i dobre i loše okolnosti, čitav niz trenutaka koji su egzogeno utjecali na naš rad, COVID krize, su doista na ponos treba biti cijele Hrvatskoj. Hrvatska danas ima LNG, Hrvatska je nevjerojatno napredovala u sferi gospodarenja otpadom, silno je napredovala u vodno-komunalnoj infrastrukturi, protiv 4-5 godina, to su stotine, odnosno 1000 km izgrađene. Jako smo napredovali u sferi energetike općenito. Gospodarstvo Hrvatske je prošlu godinu doživjelo najveći rast u svojoj povijesti. Naravno da je bilo i situacija i bit će situacija koja će se propitivati i dalje. Neke stvari nismo uspjeli riješiti jer jedan mandat je možda zato premalo. Neki će se rješavati još godinama, međutim, to je država, najkompleksniji aparat koji postoji.